Iz futbolskog kluba Rudar Prijedor potvrđeno nam je da su kapije gradskog stadiona do daljnjeg zaključane svim rekreativcima, na šta su se žalili pojedini građani i zbog čega su slali dopise našoj medijskoj kući. Iz uprave Prijedorskog kluba kažu da su nove korake bili prisiljeni zbog štete koju nesavjesni pojedinci pričinjavaju, naročito na travnjaku čije održavanje zahtjeva značajna novčana sredstva. Katanac je stavljen isključivo zbog toga i ni zbog čega drugog, rekao je Borislav Obradović, direktor futbolskog kluba Rudar Prijedor. Jednostavno od uništavanja stolica na tribinama, do uništavanja trave, do uvođenja pasa na teren. Jednostavno jedno nekontrolisano korištenje terena. Želimo jednostavno da tu imovinu s kojom mi raspolažemo, a ulažemo puno, najmanje godišnje ulaže se 20.000 maraka u održavanje tih travnatih terena, za koje još uvijek ne postoje ispunjeni standardi za korištenje. Pitanje trenutka, ako ovo ne radimo, da li ćemo uopšte imati dozvolu za korištenje ovog travnatog. On je dodao da travnjak čak i prvi tim Rudara koristi samo za odigravanje utakmice i jedan trening pred meč. Isticanje kućnog reda i obavještenja nisu urodili plodom, pa su u klubu bili prisiljeni na ovaj radikalni potez. Obradović je naveo da nigdje ne postoji slučaj da na stadion ne ulazi ko kako hoće i da radi šta hoće. Gradski stadion Banja Luka isključivo ga koristi Borac. Atletski klub Borac ga može koristiti onako kako su definisali to ugovorom o korištenju. I nema šanse da bilo ko od rekreativaca priđe gradskom stadionu o Borcu, da ne kažem bilo ko drugi, ako škole, znači nema mogućnost. Pa vi ne možete ni jednoj mjesnoj zajednici na prostoru grada Prijedora koristiti doći na fudbalski stadion i koristiti ga. Kad je riječ o atletskim klubovima i školama, potrebno je da potpišu ugovore sa Rudar Prijedorom, u kojem bi se definisali uslovi korištenja stadiona, naglasio je Obradović. Za rekreativce, smatraju, u ovom klubu mora da se nađe nekakvo adekvatnije rješenje, jer gradski stadion to trenutno nije. Podsjetimo da je vlasnik gradskog stadiona grad Prijedora, ugovor o korištenju ima fudbalski klub Rudar Prijedor i svi potencijalni korisnici trebali bi da imaju potpisane ugovore sa ovim klubom.